moramo i mačka. Da. Bio si jedan od najboljih igrača na svijetu. Ušao si u trenerske vode, što nije baš najbolje za mozak i tijelo. Sigurno je da dobar trener, a to si ti, Zlatko, bio, gubi puno energije, a ona je za zdravlje jako potrebna. Nažalost, nisi ispunio svoju trenersku viziju. Na tom putu spriječila te bolest, ali možda je tome doprinijelo i na razumijevanje onih koji su za to morali imati. Ne brini, Zlatko, odlaziš u bolji svijet. S Bogom, Zlatko.